Vanjski CSS, gledamo ovu stranicu, ista je kao i prije, ali sad smo nešto drugo sljedeće učinili. Ovdje smo kod ovog paragrafa, umjesto font size 2m, obrisali smo to i stavio sam id jednako pod navodnike prvi. To je argument u ovom paragrafu, ostali to nemaju. I dodao sam u head sekciju ovaj meta tag, link, koji evo ima argumenta 2 ovdje, rel style sheet i href style css, znači poziva ovaj style css i napravio sam taj tu stranicu style css, to je vanjski css, u kojem sam napisao h1 font size 4m i ovdje skale prvi font size 2m. Rezultat toga je ovakva stranica gdje prvi opet ima kao i prije veći font nego ostali paragrafi, H1 ovako izgleda. Taj vanjski CSS ako spojimo i povežemo s ostalim stranicama, onda samo na njemu mijenjamo, ne moramo na svakoj stranici mijenjati promjene koje želimo, nego samo na toj jednoj stranici. Dakle, sve web stranice imaju stil na jednoj vanjskoj stranici. To je evo ova.